Stand by. Odlučili ste se za aktivniji i zdraviji način života. I dalje ne znate koji je sport pravi za vas. A možda biste samo isprobali nešto novo, no pitate se gdje se možete javiti. Sve to i još mnogo više možete saznati na portalu www.rekreacija.hr. Ovaj informacijski servis za sportsko-rekreativne sadržaje obuhvaća sve sportove i sportske klubove u cijeloj Hrvatskoj. Nudi korisne informacije za sve dobne i društvene skupine. Upoznat ćete se sa sportovima, sportskom opremom, klubovima, njihovim uslugama i kvalitetama, trgovinama sportske opreme te prehrane i napitaka. Tjelovježba je osim rekreativcima, sportašima i onima koji to žele postati, neovisno o njihovim mogućnostima, znanju ili eventualnim ograničenjima, prilagođena i tjelesnim invalidima, umirovljenicima, a posebno pripadnicama nježnijega spola, kojima se u pojedinim centrima pruža mogućnost vježbanja i tijekom trudnoće. www.rekreacija.hr nudi općenite i stručne članke o pojedinim sportovima, kao i obavijesti o novim sportskim grupama.